Hvaljen Isus i Marija, dragi vjeroučenici šestoga razreda, ja sam vjeroučiteljica Zdenka i tema ove videolekcije je Govor na gori. Nakon ove lekcije moći ćete prepoznati u Isusu Kristu osloboditelja koji riječima i djelima pokazuje istinski put slobode i spasenja, objasniti značenje Kraljevstva Božjega, navesti Isusova blaženstva, povezati i objasniti poruku Isusovih blaženstava s čovjekovom čežnjom za srećom, uočiti originalnost Isusove poruke i njegovog odnosa prema čovjeku. A za rad će nam trebati uz vaše računalo i bilježnica iz vjeronauka i pribor za pisanje i crtanje. Kako bi dobro iskoristili pribor, bit će vam potrebno i malo mašte i kreativnosti. I kada vidite ove znakove, zaustavite video lekciju i riješite postavljene zadatke. Započnimo u ime Oca i Sina i Duha Svetoga i najljepšom molitvom: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Ko je na ovoj slici? Kralj? Po čemu ste zaključili da je kralj? Ima krunu i žezlo. Svaki kralj ima još i svoje kraljestvo. Da bi mogao vladati i voditi kraljestvo, ima i neka pravila. A to je zakon koji objavi svojim podanicima. Ko je ovo na slici? Isus. Isus kralj, koji je rekao da njegovo kraljestvo nije od ovoga svijeta. Postavimo pitanje kao što i Pilat postavio Isusu. Ti si kralj? Pa kakav je Isus kralj? Ima krunu, ali njegova kruna je od trna, a ne od zlata. Ima kraljevstvo koje nije od ovoga svijeta. Ima zapovjed i zakon ljubavi. Kraljevstvo Božje je novi svijet kojemu težimo, ispunjen pravdom, ljubavlju, razumijevanjem, istinskim bogoljubljem i čovjekoljubljem. Započinje s Isusom Kristom i njegovim navještanjem radosne vijesti. Kao takvo, Kraljevstvo Božje nam je zadano kao cilj koji trebamo ostvariti, a put kojim se postiže je nasljedovanje Krista. Isusovo kraljevstvo nije od ovoga svijeta, ali je kraljevstvo za ovaj svijet, za ljude. Kraljevstvo Božje se ne ostvaruje osvajanjem teritorija, nego osvajanjem srca za ljubav Božju. Isus želi ljudima približiti kraljevstvo Božje, stoga je često objašnjavao njegovo značenje svojim slušateljima, posebno apostolima. Osnovni zakon kraljevstva Božjega u ovom svijetu jest Isusov govor na gori. Poslušajmo što nam Isus poručuje. Govor na gori. Ugledavši mnoštvo, uziđe na goru. I kad sjede, pristupe mu učenici. On progovori. Blago siromasima duhom, njihovo je kraljestvo nebesko. Blago žalošćenima, oni će se utješiti. Blago krotkima, oni će baštiniti zemlju. Blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasjetiti. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božjim zvati.
blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago vama kad vas zbog mene pogrde i prognaju i sve zlo slažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima, da progonili su tako proroke prije vas. Čuli ste kako je Isus, ugledavši mnoštvo, uzašao na goru. Uspinje se na blagi obronak koji okružuje Galilejsko jezero, sjeda i obraćajući se svojim učenicima navješta blaženstva. Poruka je upućena učenicima, ali i mnoštvu koji ga prati. To je poruka za sav ljudski rod. Govor na gori, gora, podsjeća na brdo Sinaj, gdje je Bog dao Mojsiju zapovjed. Isus počinje poučavati novi zakon. Te nove zapovjedi mnogo su više od normi zakona. Nema zabrana i riječi ne. Isus ništa ne nameće, nego otkriva put sreće, svoj put, ponavljajući 8 puta riječ blago, uokvireno izravnim spominjanjem kraljevstva nebeskog, u prvom i u zadnjem blaženstvu. Molim vas, na trenutak zaustavite video lekciju iz ponuđenog teksta Matejevog evanđelja. U bilježnice napišite kome Isus govori blago mu se. Razjasnimo što znači riječ blago. U hrvatskom jeziku blago ima nekoliko značenja. Blago – bogatstvo. Blago – nježnost. Blago – stoka. Blago – sretni. Što bi u Isusovom govoru značila riječ blago? Bogatstvo? Ne. Nježnost? Ne. Stoka? Ne. Sretni? Da. Blago ili blaženi? Isusov izraz ne označava nekoga kome je pun trbuh ili mu dobro ide, nego je osoba koja je u stanju milosti, koja napreduje u milosti Božjoj i koja napreduje na Božjem putu. Strpljivosti, siromaštva, služenja, utjehe. Oni koji napreduju tim stvarima sretni su i bit će blaženi. Koje su to osobe koje Isus naziva blaženima? Na trenutak zaustavite video lekciju i provjerite u svoje bilježnice što ste zapisali. Siromasi duhom, ožalošćeni, krotki, gladni, žedni pravednosti, milosrdni, čisti srce, mirotvorcima, progonjenima zbog pravednosti. Zovemo li mi ove ljude sretnima? Nitko ne voli biti ožalošćen, niti gladan, niti progonjen. Isusova logika nam nije jasna. Zašto su blaženi? Zašto ih Isus naziva blaženima? Razlog blaženstva nije sadašnja situacija progona, žalosti, nego novo stanje koje blaženi primaju na dar od Boga, jer je njihovo kraljevstvo nebesko, jer će se utješiti, jer će baštiniti zemlju, jer će se nasititi, jer će zadobiti milosrđe, jer će Boga gledati, jer će se sinovima Božijim zvati, jer je njihovo kraljevstvo Božije. To mijenja pogled na Isusova blaženstva, jer pokazuje da življenje svakog od njih ne rezultira samo blagoslovom, već osobu čini sretnom i radosnom zbog života u zajedništvu s Bogom. Isus nam donosi dostojanstvo djece Božije, gdje više nećemo biti ni žalosni, ni gladni, ni progonjeni. Promislite, tko su ti ljudi? Koje su to njihove osobine? Siromasi duhom,
Oni su ponizni, spremni u potpunosti vjerovati u Boga. Ožalošćeni, tužni, oni koji su slomljena srca, krotki, to su tihi, pozitivni, bez ljutnje, umiljati, blagi, nježni ljudi. Gladni, žedni pravednosti, to su oni koji strpljivo i ustrajno podnose nepravdu. Milosrdni, oni koji vide potrebe drugih i djeluju na potrebe drugih. Čisti srcem, to su oni koji su čisti u mislima i u govoru, koji ne lažu, koji ne psuju, koji ne ogovaraju. Mirotvorci, to su oni koji pobjeđuju zlo dobri, zadovoljni u uklanjanju mržnje i pomirenja neprijatelja. Progonjeni zbog pravednosti, mučenici, neprihvaćeni, neshvaćeni. Razmislite i razgovarajte. Možete li navesti ljude u suvremenom svijetu koje nazivamo blaženi, koje mi nazivamo sretnima i blaženima? Ima li razlike između onih koje Isus proglašava blaženima i one koje mi nazivamo da su sretni i često puta kažemo blago im se? Kako bi bolje razumjeli poruku Isusovih blaženstava, pokušajte u svojim bilježnicama napisati jedno blaženstvo tako da ćete riječ blago zamijeniti s riječju sretni su. Primjer, sretni su siromasi duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. Vi nastavite slijed. Bilo bi lijepo naučiti 8 blaženstava na pamet, te ih ponavljati kako bismo upravo u svom umu i srcu imali ovaj zakon koji nam je dao Isus. Kako bi lakše zapamtili blaženstva, u svoje bilježnice nacrtajte simbol koji te podsjeća na pojedino blaženstvo. Ovo je moj primjer i poticaj, a vi sami osmislite ostalo. Blago mirotvorcima, progonjenima, ožalošćenima, čistim srcem. Jeste li zapamtili Isusova blaženstva? Da bi to provjerili, imate preko ove poveznice QR koda zadatak koji će vam odrediti trebate li ponoviti ili ste bravo usvojili sve. Kada završite taj zadatak, pogledajte koji je vaš smajlić. Isus Krist nas je naučio što je bitno kako bi došli u Kraljevstvo Božje. Najsigurniji put u Kraljevstvo Božje je preko molitve. Stoga započnite svoju razrednu molitvu s blaženstvima. U svoje bilježnice napišite i pretvorite jedno blaženstvo u molitvu. Evo primjera. Gospodine, učini me siromašnim duhom da mogu primiti kraljevstvo nebesko. Gospodine, kada sam žalostan, pomozi mi naći utjehu. Na kraju video lekcije, svatko od vas neka izreče molitvu blaženstva koju ste napisali. Molimo. Gospodine, daj nam čisto srce kako bismo Boga mogli gledati. Dragi vjeroučenici, Bog vas blagoslovio i čuvao.